Dobrodošli na kanal Self-Awareness Art of Change, svesnost, umetnost promjene. Nastavljamo sa emisijom na temu bes, agresivnost i nasilje kod mladih i njihove posljedice. Danas ćemo govoriti o nesvesnom rješenju za bes, agresivnost i nasilje. Ponudit ću vam 3 opcije za rješenje ovog problema, ali ću staviti se akcenat na nesvesnom rješenju. Pod 1. Nesvesno rješenje koje ima praktičnu primjenu. Ovo je predložila ekipa iz Norveške povodom ubistva 10 ljudi u osnovnoj školi Ribnikar u Beogradu koja je došla na poziv iz Srbije. Izgraditi spomenik ili memorijal ubijenima koji će podsjećati druge na ono što se dogodilo. Ako izgradimo spomenik zločinu, ubistvu mladih ljudi, kako će to spriječiti da se incident ponovi? Dalje će strah preovladati u realnosti i taj strah će spriječiti da se to ne ponovi. Na primjer, nije se ratovalo u Evropi od 1945. godine, u 90. izbio rat u Jugoslaviji. Je li strah spriječio rat? Apsolutno ne. Strah je pokrenuo i održavao rat godinama. Zbog čega želimo da strah vlada u školama da uče naša djeca? Ko to želi? Posljedice su i dalje prisutni i posle 12 godina u Norveškoj, otkrili su nam istraživači. I ona je prisutna među učenicima u školi. Uvid. Spomenici nisu pomogli da se reši problem koji je izazvao ubistvo ljudi. I 2. Strah nije rješenje za bes, agresiju i nasilje kod mladih. Došlo se i do još jednog zaključka. Ništa se nije promenilo u načinu na koji mladi ljudi funkcioniraju i se ponašaju i djeluju. Uvid. Sistem je ostao isti. Ako se nije promenio sistem, kako će se promeniti ljudi? Insistiramo da sistem koji je razlog za ubojstva riješi problem besa, agresivnosti i nasilja. To je nemoguće. To je velika iluzija i neznanje. Nameće se ključno pitanje, kako promijeniti sistem. Odgovor koji slijedi je katastrofičan. Ne znamo kako promijeniti sistem. Kako će nesvestan čovjek stvoriti realnost u kojoj vlada svjesnost ako on ne zna da sistem svjesnosti postoji? Besmislice i neznanje, fantazija nesvesnih ljudi. Ali pametni ljudi štite svoj interes. Uspješni ljudi slijepo vjeruju da će nas racionalni sistem, odnosno razum i logika, spasiti. Nesvesni su da ih upravi i vodi racionalno slijepivo. Mladen po struci advokat u dobi od 30 godina proučavao je lik i djelo Machiavellija i je došao do zaključka, citiram: ljudi su isti, ljudi se ne menjaju. Je li to istina? Uvid. Ako se ljudi ne menjaju, ako se sistem ne menja, to znači da ništa ne zavisi od nas. Ovo je tragedija racionalnog sistema i racionalnog čovjeka. Racionalno slijepilo upravlja ljudima. Oni su nesvjesni toga jer sistem je ugradio čip za samozaštitu, a on glasi: živi samo ono što može da se samo uništi. Drugo rješenje, razumno rješenje koje je korisno. Usmjerite svoj bes prema kreativnoj aktivnosti kojom ćete dokazati svoju sposobnost u građenju i ostvarivanju uspjeha u postojećem racionalnom sistemu. Razumno rješenje. Dokažite svoju vrijednost postižući uspjeh napornim radom, predanošću i efikasnošću. I 3. svesno rješenje za bes, agresivnost i nasilje. Da li je moguće da neko ko nije čuo za sistem svjesnosti ponudi svesno rješenje za bilo koji problem? Apsolutno je nemoguće. Kako će neko raditi na sebi ukoliko ne poznaje sistem svjesnosti? Šta će raditi? Širiti svest? Kako će širiti svest? Neznanje, neznanje.
Kako će se neko osvestiti ako ne poznaje sistem svjesnosti? Govorit će o svjesnosti, ali razgovor o svjesnosti neće nas promijeniti, ali će pomoći da svjesnost postane prioritet. Pisat će o svjesnosti, na primjer, osvesti se Srbiju, osvesti se Makedonija. Pisanje o nečemu ne znači da vi znate nešto o tome. I budite uvjereni da se Srbija i Makedonija neće osvestiti. Niko se neće osvestiti. U Americi duhovnjaci poput Eckarta Tolla, Nila Donalda Walsha, Joe Dispenza, Byron Katie, bračni par Hicks, odnosno Abraham Hicks, rade 50 godina na osvješćivanju američkih građana, a nema nikakvog pomaka na tom planu. Amerika se nije osvestila, iako se govorilo i pisalo o svjesnosti. Jeste li se nekada zapitali šta je glavni razlog tome? U sljedećoj emisiji govorit ćemo o svjesnom rješenju za bezagresivnost i nasilje.